Pa danas smo u koordinaciji sa autocestama, odnosno izvođačom, zaključili da promet preusmjerimo ovdje s kružnog toka na Bradini, kroz novo izgrađenu dionicu, kroz tunel Ivan, odnosno do Trčina. Znači, odlukom vlade smo zaključili da se besplatno, znači od Bradine pa do vlakova, građani mogu u idućem periodu, dokle to budu trajali radovi na sanaciji postojeće M17, koristiti besplatno ovaj dio autoputa. To sad očito znači da su građevinski radovi na autocesti završeni? Građevinski radovi na ovom dijelu su u potpunosti završeni, određena još imamo pod navodnicima šminkanja i to je to. Sada je u funkciji 142 km, znači ove godine ćemo ugovoriti, jer u tijeku su tenderi za ove određene dionice, milijardu i 350 miliona, isto tako... Eura ili maraka? Eura. Eura? Da. To je velika suma. Da. Za iduću godinu smo predvidjeli, budući smo sve dionice, znači financijski pokrili, sve dionice su isprojektirane, iduće godine, znači već je u tijeku, ali iduće godine ćemo tek na proljeće uspjeti dodijeliti i tunel Prednji, Mostar Sjever, Mostar Jug, ajde da kažemo možda, recimo, najteže građevinske zahvate, i to će biti novih 1,5 milijardi, tako da ono što se kaže, napast ćemo komplet koridor i mi smo evo i mišljenja zajedno sa autocestama, budući smo s njima, s poduzećem autocesta svakodnevno kontakt, da je neki krajnji rok, sami završetak tunela Prednji, ćemo sve ostale dionice završiti, a to je realno 2028. Mislim da će građani imati razumijevanja, jer kompletno od Sarajeva prema Mostaru, cijelom dužinom korištenja autoceste, bit će besplatan ovaj naredni mjesec. Da, želi smo izaći susret građanima, znači na neki način svi osjetimo koja je dobrobit toga projekta i mislim da tu nemamo nikakvih problema. 300 miliona 7 km, da. Prosječnom čovjeku se čini jako puno novca. Pa jeste, ali ova specifičnost, znači projekat, struka, radovi, tako da tuneli su inače skuplji nego normalne dionice, ali znači dobili smo tunel izvanredan, znači kilometar 700. Što se tiče koridora 5C, financijski ugovor na svaka dionica. U tijeku je određeni tenderi za dionice koje ćemo dodijeliti u ovoj godini, nešto ćemo dodijeliti na proljeće iduće godine, tunel Prednji, Mostar Sjever, Mostar Jug. Znači ove godine i sa ovim tunelom Prednji i Mostarom ćemo dodijeliti nekih ukupno 2 milijarde i 800 miliona eura. Tako da na taj način smo kompletno pokrili koridor i mislim da je to velik uspjeh, pogotovo kad se sjetimo vrijeme kad smo došli kao vlada i što smo zatekli. Znači ništa nije bilo financijski ugovoreno, nikakvih nismo imali projekata, tako da smo mi ipak dosta toga dobrog uradili i pomaknuli se naprijed. Završetkom tunela Prednji, ove ostale manje dionice, da ih tako nazovemo, će biti izgrađene i mi poštujemo onaj rok, a to je 2028. da će biti krajnja godina kad ćemo imati kompletan od Svilaja na sjeveru do Bijače na jugu koridor. Izgradnja infrastrukture autoputeva jako utiče na rast bruto domaćeg proizvoda. Mi smo svjedoci ovdje da su zapravo sve i radna snaga, i asfalt, i beton, i željezo, i ograde, sve praktično naših ruku djelo. Dakle, to izravno ovdje povećava rast bruto društvenog proizvoda, od koga nam sad zavisi i penzioni sistem, od koga nam zavisi i plate, zavisi nam borci i tako dalje. I jednoj vladi je veoma drago kad čuje da se radi o takvoj investiciji. Tako je, primjer. Evo, na ovoj dionici ste svaki dan imali 600 od 800 radnika. Znači, nemate na koridoru ozbiljnije građevinske firme da na neki način nije uključena. Ili kao proizvođač, ili kao izvođač, tako da samim tim smo izrazito zadovoljni. Kad vidimo ovu veličanstvenu građevinu, ovo djelo, ne možemo a da se ne zahvalimo tih 800 ljudi. Da, mislim, evo koristim prigodu radnicima prije svega i na ovoj dionici, na mukotrpnom radu i trudu, svem onome što su činili u ime vlade i ministarstva. Iskreno hvala za sve što su radili na ovome projektu kao i na idućim projektima na kojima će sigurno biti angažirani.